Da li je islam još uvijek kod tebe švedski sto? Uzimaš ono što ti se sviđa i što je lahko, a bježiš od svega što zahtijeva žrtvu. Danas mnogi od nas boluju od sindroma besplatnog islama. Šta to znači? To znači da postoji želja da budemo vjernici, ali bez ikakve cijene. Želimo nagradu, želimo platu za sve što uradimo, ali ne želimo nikakav porez. Biraš ajete i hadise koji ti gode raspoloženju. Kad je lahko, tu si, ali čim vjera zatraži da žrtvuješ svoj novac, svoj ego ili svoju udobnost, tražiš izgovore i napadaš one koji te podsjećaju na tvoje obaveze. Ali hajde da pitamo Kur'an šta ima o tome da kaže. Allah dželešanuhu u suri El-Ankebut postavlja pitanje koje treba da nas protrese. Pitanje kojim on negira i zabranjuje. Pa kaže: za ljudi misle da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo, a da neće biti iskušani. Vjera nije samo riječ, vjera je ispit, vjera je djelo. Zamisli zlato, kako znaš da je pravo? Moraš ga staviti u vatru. Ako pocrni i nestane, lažno je. Ali ako zasija još jače, to je čisto zlato. Iskušenja su u biti ta vatra. Ona ne služe da te unište, već da pokažu svima od kakvog si materijala napravljen. I pazi sad ovo, ovdje većinom svi padamo. Mislimo da je iskušenje samo kad si bolestan ili siromašan. Netačno. Ljudi često polože test u šarru ili zlu, ali padnu na testu dobra. Kad si bolestan, sjeti se Allaha, ali kad si zdrav, bogat i moćan, tad uopšte zaboraviš da je i to test. Biti direktor koji ne zapošljava preko veze je test. Imati novac, a ne trošiti ga na haram, i to je puno teži test nego nemati novca uopšte. Gdje se onda plaća cijena islama? Plaća se kada te roditelji nerviraju, kada su teški i zahtjevni, a ti prešutiš i učiniš im dobročinstvo. To je tvoja cijena. Plaća se kad možeš uzeti brzu lovu na prevaru, ali odbiješ jer je to haram. Plaća se kad žrtvuješ prestižnu školu za svoje dijete, jer u njoj to dijete će izgubiti identitet i vjeru i ahlak. Nema dženneta bez pretplate. Allah je jasno rekao da je kupio od vjernika njihove živote i imetke u zamjenu za džennet. To je trgovina, ne možeš pobjeći od ispita i očekivati diplomu. Zato sljedeći put kad ti bude teško da postupiš ispravno, slobodno se nasmiješi i sjeti se da ti upravo trenutno plaćaš cijenu svoje ulaznice u džennet, inša Allah.